Evo, dakle, u svjetlu ovih nedavnih događanja, samo da kažem u ime stranke Centar, dakle, dovoljna je jedna osoba koja će se pokajati da se uruši Plenkovićeva korupcijska hobotnica. Želim evo pozvat tu jednu osobu kojoj je dosta što je posao ovisi o tome da 50% novca koji je izvučen iz države mora vraćati stranci. Dakle, pozivam tu osobu da se pokaje, da izađe u javnost s istinom i bolje da to napravi sada jer će kasnije biti prekasno. Dakle, ova afera dokazala je kako Plenkovićev HDZ funkcionira, dakle, jednako kao Sanaderov. Ja bih čak rekla i rekla sam već i ranije u izjavama da je Plenković u svojoj korupciji, korupcijskoj hobotnici nadmašio čak i Sanadera. Dakle, činjenica da je ministar Filipović na presici evo danas govorio o tome kako on podnosi političku odgovornost, kako nije za korupciju znao, zapravo nam samo govori da je ovo operacija spašavanja Andreja Plenkovića. Dakle, ako je Andrej Plenković smijenio ministra Filipovića radi zapovjedne odgovornosti, što nam to govori o Plenkoviću, kojemu je ovo evo 30. ministar koji odlazi iz vlade? Ova afera je dalje otvorila jednu važnu temu za građane, a to je državno financiranje medija, odnosno HDZ-a i vlasnika medija, odnosno govori o odnosu HDZ-a i vlasnika medija. Kao što vidimo, HDZ financira medije novcima građana i onda traži pola iznosa natrag uz promociju HDZ-a. Dakle, ono što smo svi vidjeli u slučaju FIMI medije, evo, nastavlja se, nije prekinuto, nastavlja se, izgleda i u većim razmjerima nego dok je bila FIMI medija aktivna kao afera. Mogu slobodno reći, evo, stranka Centar koja upravlja gradom Splitom, prvi smo jedni od rijetkih u Hrvatskoj koji smo odbili javnim novcem plaćati pozitivno izvještavanje lokalnog medija, evo, mogu slobodno reći i Slobodne Dalmacije. Oni su nakon, ako se sjećate, nakon dolaska na vlast stranke Centar tražili su financiranje raznih konferencija. To smo odbili, ali zato evo plaćamo cijenu svakodnevnog bombardiranja u tom lokalnom mediju, bez obzira o kojoj vijesti se radi, koliko god pozitivna bila za građane, naslovi su apsolutno negativni. Jedni smo u rijetkih u Hrvatskoj koji smo uveli i model financiranja medija po modelu i u skladu, je li, s pravilima Hrvatskog novinarskog društva. Dakle, proveden je natječaj, određen iznos za financiranje medija, a neovisna komisija je, dakle, odredila kriterije i zapravo implementirala taj natječaj. Stranka Centar se nije miješala ni u kriterije, ni u provedbu tog natječaja. Dakle, evo samo da kažem, kao stranka Centar nikad neće pristati na medijske ucjene, nikad nećemo pristati javnim novcem financirati bilo kako ili pozitivno ili negativno izvještavanje o stranci. Dakle, evo, pozivam jednu osobu da se pokaje, uruši Plenkovićevu korupcijsku hobotnicu, a i prinosim, je li, javnosti još jednom važnu temu, a to je na koji način HDZ financira medije i od njih izvlači novac.